samostalnog sektora za financijske istrage, kolokvijalno nazivan Porezni USKOK. On je od 1. srpnja 2017. u sastavu Porezne uprave. Sjetit ćete se 2017. sigurno, dosta je bilo medijskih natpisa o gašenju ovog tijela, no sad je vidio da ovo tijelo jasno i nedvosmisleno i aktivno radi na slučajima kako prije 2017. tako i u sastavu Porezne uprave, s tim da mu je djelovanje definitivno olakšano kroz sve sustave i baze Porezne uprave kojima raspolaže. Evo samo par podataka o djelovanju tijela od 2017. na ovamo. Podneseno je od strane SSP-a, odnosno samostalnog sektora, 35 kaznenih prijava protiv 433 fizičke i pravne osobe. To samo govori o kontinuitetu rada ovog sektora i ove službe. Govorimo o iznosima štete, odnosno poreznih utaja od 42 miliona eura obrađeno u slučajevima, također iznosima štete za društva izvlačenje novca od 141 milion eura, govorimo o subvencijskim prevarama i prevarama pranja novca od 6,5 miliona eura obrađenim u svim ovim slučajima. Naravno, svi ti slučajevi su rezultat kontinuiranog rada i bez ovog rezultata koji danas imamo u ovom konkretnom ogromnom slučaju za sam sektor. Sve ove analize ne bi bile moguće naravno bez našeg robustnog, dobrog informacijskog sustava koji nam pruža mogućnost da analizom rizika imamo dosta visoke postotke otkrivenih nepravilnosti, to se kreće čak do 81% onih predmeta koje smo pokrenuli da završe i utvrđivanje porezne obveze. Osim SSP-a, naravno, Porezna i u redovnom radu podnosi kaznene prijave, govorimo samo u ovoj godini o 107 kaznenih prijava i o 640 miliona kuna utvrđenih poreza i naplaćenih, već samim postupcima nadzora negdje oko 188 miliona kuna. Otvorili smo si prostor kroz poreznu reformu da aktivnije djelujemo u sustavu sprječavanja pranja novca u istragama i sve ovo rezultat kontinuiranog rada. Naravno, dobili smo potporu i za daljnju digitalizaciju porezne uprave kroz dva projekta iz NPO-a u vrijednosti čak 500 miliona kuna. Potpisi su već na ugovorima za provedbu ovih projekata, digitalizacija porezne uprave i drugi projekt fiskalizacija, mi je kolokvijalno zovemo fiskalizacija 2.0, zapravo fiskalizacija svih računa, ne samo gotovinskih. Kažem, sustav evoluira, ide naprijed, u konkretnom slučaju ne možemo dati previše informacija osim onoga što smo već dali u medije, no svakako, evo, tu smo raspoloženi za odgovor.